Koje su različite vrste raka jetre? Iako ne postoji definitivni postupak, umjesto biopsije jetre, koja može dijagnosticirati rak jetre, postoji i nekoliko testova raka jetre koji mogu ukazati na to da je stanje prisutno. Određene krvne pretrage, poput testa alfa-fetoproteina, AFP, mogu pomoći liječniku da prepozna cijelokupni rizik koji pacijent ima za rak kao i pregled svih karcinoma koji su možda već prisutni. Tehnike snimanja, poput skeniranja kompjutorske tomografije, CT, mogu pružiti vizualnu sliku abnormalnosti, koja se može dalje proučavati naknadnim testiranjem ako se pronađe sumnjivo područje. Najjasniji testovi raka jetre, biopsije jetre, uzimanje komadića tumora i traženje kancerogenih komponenti pod mikroskopom, Ponekad liječnik može koristiti dugu iglu kako bi uzeo koma tumora za proučavanje, eliminirajući potrebu za bolnom operacijom. AFP testovi raka jetre su najčešći postupak koji se koristi za diagnosticiranje stanja. AFP je protein kojeg stvaraju nezrele stanice jetre, a poznato je da kancerozne jetre proizvode AFP u velikim količinama iako prisutnost povišenih razina AFP nije potpuno indikativna za karcinom jetre, smatra se pouzdanim pokazateljem prisutnosti raka ili da je jetra u pretjerano ranjivom stanju za rast umora. Osjetljivost AFP testa je oko 60 podijeljen, što znači da se povećava količina AFP u ovom postotku pacijenata s rakom jetre. S druge strane, 40 podijeljem bolesnika ima normalnu razinu proteina, što dovodi do ograničenja u ovom diagnostičkom postupku. Komputerizirano skeniranje tomografije, često prva tehnika snimanja koja se koristi u dijagnostici raka jetre, u biti je napredni rentgenski snimak. Ako kompjuterizirano skeniranje tomografije ne pruža odgovor, a rak jetre još uvijek postoji sumnja, Sljedeći test koji se koristi je obično magnetska rezonancija, magnetska rezonancija. Magnetska rezonancija koristi frekvencije radiovalova zajedno s jakim magnetima kako bi oblikovala detaljnu sliku jetre. Mnogi liječnici preferiraju zamisli magnetske rezonancije na druge oblike testova raka jetre jer su ponekad u stanju razlikovati benigne i maligne tumore u tijelu. Prisutnost testa snimanja s negativnom magnetskom rezonancijom u kombinaciji s normalnim FP testom može pomoći liječniku da bude razumno siguran da pacijent nema rak jetre, a onda može preći na druge dijagnostičke testove bez potrebe za biopsija jetre.